Dobar dan svima, dobrodošli na tiskovnu konferenciju Nacionalnog stožera civilne zaštite. Na početku primarius Dobrogujević i primarius Kunstvar Capak će vam iznijeti ove zdravstvene podatke. Dobar dan. Iz platforme broj novo oboljelih u 24 sata je 92, čime je ukupan broj u Republici Hrvatskoj 3953. Aktivnih trenutno imamo oboljelih 1204. Oporavljeno je od ukupnog broja 2639. Do sada je testirano 97724 osobe, a od toga 1804 u posljednja 24 sata. Na bolničkom liječenju nalaze se 132 osobe, a 5 od njih je na respiratoru. Preminulih od koronavirusa danas nema, s čime smo na istom broju kao i jučer 120. U samoizolaciji se nalazi 5002 osobe. Zdravstvenih radnika je aktivno bolesnih 83, a u samoizolaciji se zdravstvenih radnika nalazi 498. To je za sada analiza. Želim vam svima dobar dan. Današnja brojka je nešto više nego što je bila jučerašnja. Međutim, moram reći da nemamo novih žarišta. Sve je više manje vezano uz već poznate situacije, velika okupljanja, vjenčanja, događaja u samostanu u Đakovu. Jedino je što je nešto viša brojka u županiji Karlovačkoj, a svi slučajevi tamo su vezani uz jednu obitelj u kojoj su se većina članova zarazili i vezano uz ranije pozitivne osobe, kontakti u Ogulinu, nekoliko njih se razbolilo, dakle današnja brojka je 12, to je nešto više nego što je uobičajeno za Karlovačku županiju, ostale brojke su uglavnom uobičajene. Jučer sam imao postavljeno pitanje vezano uz češke turiste, za koje se u medijima javilo da su se zarazili u Hrvatskoj. Mi smo službeno jučer preko mehanizma International Health Regulations, Svjetske zdravstvene organizacije, uputili upit češkim zdravstvenim vlastima oko toga da li je to točno, jer mi taj podatak nemamo. Obećali su da će nam danas odgovoriti, ali do momenta početka preskonferencije još nemam od njih precizan odgovor, tako da vam još uvijek dugujem odgovor da li su se ono stvarno zalazili kod nas ili nisu. Hvala. Ja bih vas želio obavijestiti da je donesena isto tako odluka o dopuni odluke o nužnoj mjeri obavezno korištenje maske za lice ili medicinske maske za vrijeme trajanja proglašenja epidemije bolesti COVID-19. U odluci o nužnoj mjeri obaveznog korištenja maske za lice ili medicinske maske dodano je znači da sad moraju maske nositi zaposlenici trgovačkih društava, ustanova i institucija koje rade sa strankama i stranke koje dolaze u ta trgovačka društva, ustanove i institucije. Isto tako i zaposlenici u uslužnim djelatnostima u kojima se dolazi bliski kontakt s klijentima. Znači ta odluka stupa danas na snagu. Hvala lijepa. Može pitanje? Evo, kad govorimo o ovim trgovačkim društvima, ali se za mikrofon. Ruža i Istok, Hrvatska televizija. Vezano za odluku novu koju ste donijeli, ako bi vi, gospodine Capak, mogli objasniti na koga se to konkretno odnosi. I s obzirom da evo, danas imamo 40 više oboljelih nego juče, nismo očekivali da će ovakve brojke biti na ljetu. Je li vas ipak malo zabrinjava jesen, to jest koliko je realnije očekivati da će nastava u školama biti online ili će se ona ipak možda onda provoditi u školu? Odgovor na prvo pitanje je, kao što znate, mi smo već ranije donijeli odluku o obaveznom nošenju maski u trgovinama, u shopping centrima i obavezu za pružatelje usluga u ugostiteljskoj djelatnosti. Sada smo to proširili na pošte, banke i sve druge institucije gdje se pružaju usluge građanima, dakle šalterskog poslovanja, na primjer u Ministarstvu unutarnjih poslova, Petrinjskoj itd. Dakle, svuda gdje ljudi dolaze u bliski kontakt i ljudi stoje u redu i čekaju uslugu.
Također se to odnosi na sve uslužne djelatnosti gdje se ostvaruju bliski kontakt. Kao što znate, do sada je to bila preporuka, a sada smo stavili obavezu. Dakle, to su frizeri, pedikeri i sve ostale uslužne djelatnosti gdje dolazi do bliskih kontakta između pružatelja usluga i korisnika usluga. Na vaše drugo pitanje, realno je da je još prerano odgovoriti na to. Mi svakako imamo u vidu tu situaciju. Ljeto će brzo proći, jesen brzo dolazi, dakle početkom 9. mjeseca će trebati donijeti tu tešku odluku. Ona prije svega ovisi o tome kako će tada biti epidemiološka situacija u Hrvatskoj. Iz iskustava koje imamo sad iz drugih zemalja koje su ranije nego mi otvorili školu i koje su otvorili školu za sve dobne skupine djece, možemo konstatirati da se nije dogodilo ništa bitno loše. Dakle, mi ćemo tu odluku donijeti u skladu sa epidemiološkom situacijom, u skladu sa dogovorom sa resornim ministarstvom i sa mogućnostima organizacije škole u novim uvjetima. Znate da je bilo puno tehničkih problema kad smo otvorili školu samo za ove 4 generacije učenika. Bilo je puno tehničkih problema, organizacijskih problema, dakle mi to trebamo dobro pripremiti, pažljivo promisliti, ali za donošenje konačne odluke i najave toga mislim da je puno prerano. Hvala vam lijepo na pitanju. Dobar dan, Vojislav Macoko, Indeks.hr. Prije dva dana ministar Beroš je ovdje najavio informaciju o novim, eventualno nižim cijenama PCR testova za građane. Pošto njega nema, može li mi itko ovdje odgovoriti šta se po tom pitanju napravilo, kao i koji testovi, koji proizvođači se trenutno u Hrvatskoj koriste, ko je dobavljač, kada je bio raspisan natječaj i po kojoj cijeni su plaćeni. Evo, vrlo jednostavno. Dakle, ja vam na vaše pitanje sasvim sigurno ne mogu detaljno odgovoriti. Dakle, što se tiče cijene testova, cijena testova je donesena u dogovoru sa HZZO-om u momentu kad se test postavljao u infektivnoj klinici, to je bio jedan od prvih testova u regiji. Čak rekao bih u većem dijelu Europe koji se uveo u Hrvatskoj. I dakako da u tom momentu bilo jako teško nabaviti i platformu i reagencije i organizirati i napraviti prethodne probe da se ustanovi da li je test precizan ili nije. Mi smo imali tu cijenu formiranu za druge virusne, dakle na PCR uređaju, polimeraza chain reaction uređaju, smo imali dogovorenu tu cijenu za druge virusne pretrage i normalno da se onda za dva antigena dogovorila cijena dva puta po 100 eura, 1500 kuna. Kasnije je naravno su došli drugi testovi, promijenila se cijena reagencija i svi oni koji sad rade testove su spremni za razgovor sa HZZO-om i sa ministarstvom da se ta cijena smanji. Uzet će se u obzir nabavna cijena i platforme, dakle 5-godišnja, računa se da svaki stroj taj koji se koristi traje 5 godina, treba uračunati 5-godišnju amortizaciju, treba uračunati cijenu reagencija, treba naravno uračunati cijenu rada i tu treba voditi brigu o tome da se nekad radi to i u trećoj smjeni gdje je cijena rada skuplje nego što je u prvoj smjeni i tako dalje. Dakle, sve to skupa treba uzeti u obzir. Naša je procjena da će ta cijena biti puno niža nego što je sada. U petak će u Ministarstvu zdravstva biti sastanak ekspertne skupine kriznog stožera Ministarstva zdravstva na kojem će se predočiti cijene, jer naravno ne radimo svi na istoj platformi, ne koristimo svi iste reagencije, ali smo svi koji testiramo dobili zadatak od ekspertne skupine da do petka pripremimo sve ulazne troškove, i rad, i reagencije, i platforme, i sve ostalo što je vezano uz to. Što se tiče javnog natječaja, ja vam mogu reći da je moja ustanova provela javni natječaj za nabavu reagencija koje su nama trebale. Mi smo u onih prvih dva mjeseca potrošili nekih 5 milijuna kuna, što je naravno obveza javne nabave. Naravno da od toga mi nismo odstupili, iako je to bila krizna situacija, ali mi smo proveli javne natječaje, završiti za sve što nam je trebalo i dalje naravno radimo po principu, po zakonu o javnoj nabavi i nabavljamo sve što nam je potrebno i pretpostavljam da tako rade i druge ustanove. Ko su dobavljači? To vam ne mogu odgovoriti, ne znam to čak niti za moju ustanovu. Moja ustanova ima 358 zaposlenih, provodimo oko 1500
bakterioloških i virusoloških pretraga, vrsta pretraga. Ja naravno ne znam sve dobavljače po imenu i prezimenu njihov OIB, ali znam da sve što je po zakonu provodimo javne natječaje. Dobar dan, Valentina Baos, Nemik Nove TV. Evo i danas je dosta visoka brojka, obzirom na broj ljudi u samoizolaciji, možemo li mi uopće očekivati da se vratimo na onu jednoznamenkastu brojku i spomenuli ste strane turiste, imali nekih novosti, zapravo imali danas novo zaraženih turista? Može prvo na drugo pitanje. Može. Dakle, što se tiče stranih turista, nastavno na ono što sam jučer komunicirao, no mogu reći da imamo 16 danskih turista koji su u Sisačko-moslavačkoj županiji u jednom lječilištu, od kojih je jedan pozitivan, a ostali se žele vratiti. Kući je taj jedan koji je pozitivan, ostaje kod nas u izolaciji u bolnici, a ovi ostali bi se htjeli vratiti. Dakle, jednog pozitivnog danca imamo turistu. Imamo jednu švicarsku obitelj za koju smo dobili obavijesti iz Švicarske da su se zarazili kod nas u Splitsko-dalmatinskoj županiji prilikom boravka u jednom apartmanu. Te osobe imaju hrvatsko prezime. Mi smo tu obavijest dobili danas, tako da ih još nismo kontaktirali da vidimo koji bi bio način njihovog zaražavanja, gdje su sve bili, da li su bili u bliskom kontaktu sa nekom osobom potencijalno pozitivnom i tako dalje. I to je sve što vam vezano uz turiste mogu novoga izvijestiti. Prvo pitanje, možete vam podsjetiti? Visoke brojke, ali možemo očekivati neke jednoznamenkaste kako smo imali prije? Mi se nadamo nižim brojkama. Ono što vam ja o tome mogu reći, dakle, da sam u trajnom kontaktu sa osobama koje rade modele. Dakle, u tim modelima, s obzirom da se radi o istom virusu, o istom načinu prijenosa, su jako bitni faktori mobilnost, kontakti i mjere, koje, ozbiljnost mjera koje je Hrvatska uvela. I od kad smo uveli ove mjere sa maskama, nama se bitno promijenio taj model i buduće naše brojke bi trebale biti po tom modelu puno povoljnije nego što su ove sadašnje i ja se tome iskreno nadam. Inače, i R0 nam je pao, ispod 1. Vi znate da ono tuče više dana, dakle mi smo imali ono jedno vrijeme, jednu relativno povoljnu situaciju ispod 50, što je značajno utjecalo na pad tog broja R0. Naravno da sad ova današnja brojka neće poboljšati taj R0, nego će on vjerojatno malo poskočiti, ali prema ovom R0 koji imamo jučer i danas, i prema tom modelu naše brojke bi sada trebalo pratiti. Hvala lijepo. Evo još jedno pitanje za doktoricu Grba Bujević. Otok Murter, na kojem je trenutačno oko 30.000 stanovnika, odnosno gostiju, ove sezone ostao je bez liječnika, odnosno bez hitnog medicinskog tima. Kako je to moguće i koji je razlog tomu? Na otok Murter nije ostao bez tima, nego je tamo tim 2. A u nekoliko navrata da nije ostao bez hitne, ali je tamo u nekoliko navrata, tamo je predviđen liječnik, ali je lokalna zajednica Čučije u toj ingerenciji provela nekoliko navrata proveden natječaj, niko se od liječnika nije javio. To je problem za koji mi znamo, pokušavamo ga riješiti. Evo i ovim putem apeliram, ako neko od mladih liječnika ili ako neko od liječnika ima volje tamo provesti godišnji odmor, bilo što radeći uz put, neka se javi u Šibensko-kninski zavod i bit će primljen. Ukoliko se ne javi, što onda? I otaci drugi su zapravo u nekom sličnom problemu, znamo da to je situacija. To je jedan problem. Problem nedostatka liječnika je poznat, pogotovo u povećanju broja za vrijeme turizma, odnosno turističke sezone, zato što se otvaraju i turističke ambulante, otvaraju se niz mjesta gdje treba raditi. Evo, nažalost za Murter se niko nije javio, odnosno oni to sad pokušavaju rješavati, pa ćemo to pratiti. Evo, i apeliram da se neko javi. Ja mogu jedino ja to čitavno raditi, ali to nije dovoljno. Ja bih imala pitanje za profesoricu Markotić. U posljednje vrijeme slušamo kada gledamo ovaj novi val, zapravo novo zaraženih. Na početku epidemije smo imali prevladavanje respiratornih, dakle, simptoma, upala pluća, a sada se sve više spominju, dakle, probavne smetnje. Pa dajte nam, recimo, malo kakva je sad simptomatika, barem kod vas na klinici, ovih koji se liječe i, dakle, o kakvim slučajima se radi.
Hvala lijepa. Simptomatologija je uključuje i sada i prije većinu onih simptoma koji su klasični za COVID-19. Ovisnosti, naravno, jel se radi o prvogodišnjem dobu, o starosti pacijenata mogu biti izraženi određeni simptomi, ovisnosti o tome jel se radi o upale pluća. Dakle, da bih ja precizno odgovorila na vaše pitanje, mi bismo morali u usporedbu provesti jasnu analizu i bolesnika koji su u prvom dijelu bili hospitalizirani i ovih sad čija je hospitalizacija većinom u tijeku. I kolege su dobile zadatak prije dva dana da uzmu te podatke i pokušaju ih čim prije mogu analizirati, napraviti jednu usporedbu što bi uključivalo i statistiku, te bi onda mogla pouzdano odgovoriti. Ono što je ovako dojama, nitko od nas ili kolega koji o tome govori nema za sad završenu tu analizu da bi mogli, nego je više nekakav osjećaj. Dakle, ljetno je vrijeme gdje mi u okviru ljetnog vremena možemo imati izraženije neke gastrointestinalne simptome. Često su tu enteroviroze, može se nekad dogoditi da budu i dvije vrste infekcije. Tako da mislim da ću vam moći puno preciznije odgovoriti na to pitanje kad do kraja završimo tu analizu. Ono što je bitno istaknuti je da ipak opet opći dojam je da su blaže kliničke slike. Nešto je bila i niža dob oboljelih, u šestom mjesecu se ona kretala do 35-36 godina, sada negdje oko 47-48. Dobra vijest je da danas evo nemamo niti jednu osobu na respiratoru, jedan bolesnik je danas uspješno skinut sa respiratora, dakle, međutim, ono što treba biti svjestan i ti podaci o starosti upozoravaju da i mlađi mogu oboljeti, 5-6 ljudi ima teže oblike među mlađima, dakle ako mislimo da su to mlađi, jedna osoba 16 godina, drugi su bili između nekakvih 40 do 55 godina koji bi mogli biti potencijalno i kandidati za respirator. Nekakve pridružene bolesti i dalje su rizik, pretilost je kod 3 od tih 5 osoba koje su sad teže, bez obzira što su mlađe, također neka vrsta rizičnog faktora. Tako da pratimo situaciju, ali nije se ništa jako spektakularno u toj simptomatologiji promijenilo da bismo sad mogli reći da je sad jasno drugačija klinička slika. Mogu neki simptomi biti izraženiji, ali evo, čim provedemo te analize, da ću vam detaljno podati. Zdravo, Slavan i Mijetan, nastavno za vas profesorica Marković, kad se te analize mogu očekivati? Ovako, reći ću vam iskreno, dakle, kolega je malo, pokušavamo ljude pustiti malo i na godišnji odmor. Pored svakodnevnog posla i šihti, sad bi neko trebao naći vremena, izvući sve podatke, analizirati ih i to većine koristimo i mlađe. Međutim, ne mogu vam sad uvećati, hoće li to biti za 10 dana ili za 3 tjedna, pokušat ćemo to najprije, jer i nama je bitno nekakve analize i praćenje raditi, učiniti što možemo. Pokušavamo naći način kako da, pored malog broja infektologa, ljude odmorimo i pošaljemo na godišnji, jer vrlo moguće da nas čeka vrlo zahtjevna jesen, kad osim COVID-a budemo imali ostale respiratorne bolesti, kad će sigurno pritisak biti jako veliki i na našu kliniku i na sve ostale infektološke odjele u Hrvatskoj, kao naravno i na COVID bolnice, ambulante i ovoga opće praksu i slično. Dakle, evo, treba će jedno vrijeme, nije ništa što sad moramo napraviti preko glave i pod hitno, jer ništa bitno neće promijeniti u načinu pristupa našim bolesnicima, ali ste upravo, to je jako važno imati i želimo imati takve podatke, imat ćemo i čim budemo imali, rado ćemo vam to referirati. Gospodine Capak, spominjali ste modele koje izrađujete i koje vjerojatno imate već neke gotove. Da li u tim modelima imate nekakve procjene, odnosno imate li nekakve brojke, benchmarkove nakon kojih koji bi trebali pokazati da je situacija dosta odmakla kontroli i da je vrijeme za zaokret za neke strože mjere? Znači, sad smo se već nekako naučili na neke više brojke nego što smo imali prije. Nekako je postalo u redu dobar dan ako imamo 50 novooboljelih. Koji je u vašem nekakvom, neki broj za zabrinutost?
Dakle, morate razumjeti da smo mi u međuvremenu pustili sve aktivnosti, djelatnosti, gospodarske, turizam, ugostiteljstvo, događaje, u međuvremenu smo sve pustili i sve funkcionira, sve aktivnosti se provode, i zbog toga naravno imamo i ove brojke koje imamo. Ja sam to već u više navrata iskreno priznao da nismo očekivali ovakvu žestinu odgovora virusa na naše popuštanje mjera. Očekivali smo manje brojke, međutim evo pokazalo se da nam niti ljeto, niti boravak lani nije u tome pomoglo i naše brojke su prilično visoke. Modeli pokazuju da će nam brojke ići sada prema dole zbog toga što smo uveli ove mjere koje su jedan od bitnih faktora u procjenu. Dakle, modeli su modeli, oni uvažavaju različite elemente temelje kojih onda računaju što će se dogoditi sa brojem oboljelih, što će se dogoditi sa brojem umrlih. I ono što sad u ovom trenutku imamo na temelju brojki koje su unesene od početka šestog mjeseca do danas, možemo reći da smo sada na nekakvom vrhuncu te epidemije i da će nam brojke sada početi padati, a te modele mogu javno prikazati, one nisu nikakva tajna. Napravljeni su točno precizno na temelju brojki koje mi svaki dan prijavljujemo o novo zaraženima i po broju umrlih. Budući da nema ministra Beroša, ne znam da li možda gospođa Maja Grba-Bujević možda li može odgovoriti. Problem se tiče zdravstva, evo vidimo veledrogerije najavljuju da obustava opskrbe bolnica od ponedjeljka, imate li vi kakve informacije o tome što ima? Danas je ministar Beroš u Splitu na sastanku u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo, stoga moram da to pitanje uputite njemu sutra na presici, on sigurno za to ima odgovor. Dobar dan svima. Evo, samo bih molio gospodine Capak malu nadopunu ovog pitanja, ove teme o kojoj ste govorili već. Ako možete biti konkretniji, kada bi građani mogli onda očekivati ove 50% jeftinije PCR testove? Koji je neki okvirni rok ako ne možete biti baš strogo, precizno, konkretni? Od jeseni, sljedeće godine ili kada? Dakle, to će biti vrlo brzo. U petak je sjednica ekspertne skupine kriznog stožera Ministarstva zdravstva na kojoj ćemo mi predočiti naše ulazne troškove. Jer, kao što sam spomenuo, dakle, ne koristimo svi iste testove. Neki su od njih imaju skuplje ulazne troškove, neki imaju niže. I temeljem toga će se formirati cijena i cijena će biti usvojena od strane HZZO vrlo brzo. Dakle, ja očekujem da će to biti sljedeći tjedan. Samo još jedno pitanje za profesoricu Markotić. Kako je vaše medicinsko objašnjenje činjenice da je situacija na nekim lokacijama poput Novog Pazara pa i negdje u Srbiji čak katastrofična, radi se o istom virusu, negdje oboljevaju i mlađi ljudi, što u Hrvatskoj nije tako slučaj, u Novom Pazaru vidimo da ima priličan broj umrlih. Što je razlog tome? Zašto je takva drastična razlika u nekoj situaciji, u nekoj toj priči sa oboljelima i sa umrlima? Ja ne mogu dati skroz precizan odgovor na to, trebala bih poznavati točno epidemiološku situaciju kao i običaje i način ponašanja stanovništva u Srbiji općenito, onda u tom području Novog Pazara. Moguće na razvoj broja oboljelih pa i težinu kliničke slike mogu utjecati, dakle, nepridržavanje mjera, okupljanja, jednostavno različiti običaji, načini ophođenja. Vi imate sredine i pretpostavljam jedan dio toga razloga da su ljudi tu više povezani, više jedni drugima idu doma, borave, skupljaju se i slično. Tako da je moguće da je to jedan od razloga. Općenito, to su sve situacije gdje vi imate različit odgovor na različite elemente koje mogu utjecati na pojavu zarazne bolesti. Ti odgovori mogu biti osim medicinskih i socijalni i ekonomski, i zdravstveno stanje određenog područja, razvijenost određene regije, dakle, starosna dob stanovništva koje je u određenom području, i to bi sve trebalo uzeti u obzir da bi ja vama mogla precizno na to odgovoriti. Zato i mi, recimo, pratimo različita žarišta,
i ono što je bilo kad se pojavilo recimo žarište u Svetom Ivanu, bilo je jasno da će biti više umrlih, da će biti težih bolesnika, dakle to su, i to nije neusporedivo sa nekakvom općom populacijom koja je u Hrvatskoj. Dakle, moraju se po različitim čak područjima, regijama jedne te iste zemlje analizirati puno različitih faktora koje ne moraju biti nužno samo medicinski da bi onda mogli ovakvim modelima iskustveno procijeniti što nas čeka. Evo, pošto nema pitanja, hvala vam lijepo, vidimo se. Yeah.